u svoj domovini. Došla je naša domovina, jel, bez srca, bez duše, bez zagrljaja. Mi odlazimo zbog sistema. Mene zaista duša boli, ali najviše me boli iz razloga što ja nisam ni prva ni posljednja. Pa evo prije 5 minuta svoj evlak ostalo ovdje u jednoj domovini. Jel, dok idem u apsolutnu tuđinu, bez igdje i svog.